16 palme, pjesma društvo Samba. 5. mjesto, Andjaž Račne, Maja Lupavac, pjesma društvo Samba. 4. mjesto, Nino Krajnic, Urška Bjenca, pjesma Urška Ruska Sobota. 3. mjesto, Kristijan Ave, Petovana, Rodija Klanić, pjesma Krupnik i Maribor. 2. mjesto, Nenis Pir, Ana Eka, pjesma Krupnik i Maribor. 1. prvanka na mladiću u kombinaciji, pa sa Junerka, Ana Mjesec, pjesma Krupnik. Bravo, Jurejana! Vrednostni bolj črnarska peta.